25. epizoda, ulažemo u kriptovalute $100 svaki petak. Naš cilj je 52 tjedna, znači godinu dana, $5200 u jednoj DCA rubrici ulagati, da se dobro spremimo za idući bull i da vidimo kako će ovaj portfelj proći u idućem bullu. Bez puno rizika, bez puno nekih visokorizičnih projekata, bez projekata koji su tek nastali. Onako, cilj u ovoj rubrici mi je ići na neku, recimo, sigurnost, stabilnost i tako dalje. I evo, od srca ću vam pokazati što sam danas kupovao. Prije što nastavimo, svakako ću vam reći, Bybit mjenjačnica je mjenjačnica preko koje radimo ovu rubriku i počeli su u Europi, a onda idu za cijeli svijet. Nova opcija, kad kliknete ovdje na Finance, imate opciju Card, kliknete na Card i možete naručiti da vam pošalju njihovu debitnu karticu. Brutalna pričica, kao i mnoge mjenjačnice već što to imaju, već vjerojatno i sami koristite neke u svom džepu, siguran sam da već imate. Pa eto, napomena, ako imate nalog na mjenjačnici Bybit, slobodno možete zatražiti vašu karticu. Link naravno ćete potražiti ovdje u opisu ovog videa. Mi danas nećemo puno vremena da vam ne oduzimam, odmah ćemo se prebaciti čisto da vidite 25. epizoda. Imamo točno 2501 dolar na stanju, što znači da još nije krenulo, da još nije eksplodiralo, i to je ono što me veseli i to je ono čemu se nadam da će nas malo i sreće pomaziti, pa da će ova kriza, nazovimo je tako, i kriza likvidnosti i depresija i nervoza, da će potrajati još neko vrijeme, da imamo barem još neko vrijeme vremena za ulazak u neke povoljnije kupovine. Ja ću danas krenuti odmah, znači, sa svojom prvom kupovinom. To će naravno biti standardno Bitcoin. Bitcoin je ispod 30.000, vidjet ćemo u kojem god pravcu da ide, ja ću ga konstantno, znači, kupovati, dokupljivati. Danas će moja kupovina biti $40, $40 by BTC, 40% lagano smo potrošili za ovaj prvi. Za ovaj prvi džir i idemo odmah na sljedeću kupovinu. Samo da ovdje stisnemo search. ETH. Ethereum će biti moja iduća kupovina. Jednostavno kažu da je došlo vrijeme za taj buy zone, da smo u buy zoni i da je vrijeme za kupovinu altova. Dodat ćemo Ethereuma danas i to ćemo ga dodati za $10. Buy Ethereum, buy. Idemo na sljedeću kupovinu. Sljedeća kupovina će biti Matic. Polygon, Matic, jako velika partnerstva su sklopljena, puno toga dobroga su napravili, pogotovo u Bearu, tako da osobno se nadam da će Matic odraditi nešto. $10, Matic, buy, Matic, buy. Idemo dalje, naravno ne može proći bez Cardana. Cardano, moja rano, puno projekata se radi na Cardanu, puno je očekivanja od Cardana, tako da danas na Cardano. Cardano je na 0.31. Ja sam rekao, još uvijek ljudi stoji mi iza te rečenice, pa vratit ćemo se samo na Cardano, nisam ga kupio, kupit ću ga sad. Ja sam rekao jako puno puta, neko moje osobno mišljenje, nije financijski savjet, nije kripto savjet, kao i ništa na ovom kanalu, ništa nije savjet, držim se samo svog mišljenja. Vi za sebe uvijek morate napraviti vaše vlastito istraživanje. Međutim, ja uvijek kažem da ja osobno mislim da je do 0.60 za Cardano za mene osobno sve dobar buy opportunity. Jer ja od Cardana nemam očekivanja puta 20, puta 50, puta 1000 do te cijene dokupljivanja 0.60. Meni Cardano, ako i kada u nekom bulu odradi X3, ja ću biti sretan ko malo dijete, kužite. Tako da svatko mora formirati neka svoja očekivanja, svoje projekcije. Ali idemo mi sad na Cardano da ne gubimo puno vremena. $15. $15 stavljamo na Cardano. Idemo dalje na idući projekt. Idući projekt će biti Link. Chain Link, na Chain Link stavljamo $5. Buy Link, buy. Odradili smo Chain Link. Idemo dalje, bez obzira što je cijena malo skočila, jedan projekt u koji ja zaista imam neka svoja osobna vjerovanja da će taj projekt biti za mene sasvim ok, sasvim solidan i da ću napraviti neke lijepe rezultate s njim. XLM, Stellar Lumens, znači danas u Stellar Lumens XLM stavljamo $10. Buy XLM, buy. Idemo dalje.
Idemo dalje, moja sljedeća kupovina biti će FTM, Phantom. Phantom, isto tako već sam rekao 100 puta, nemam očekivanja, puta 10 puta 15 kamioni, milioni, neka meni Phantom u bulu odradi, pa recimo puta 3 ako odradi, puta 3 ja ću biti sretan kao malo dijete od ove cijene i vjerojatno će to biti i kraj priče za Phantom što se mene tiče i mog trenutka za izlazak. Ali idemo mi njega za sada kupiti, 10 dolara Phantom, buy Phantom, buy, order je prošao. Još jednom za kraj, u opisu videa čeka vas link za mjenjačnicu Bybit, šesta po veličini mjenjačnica u svijetu. Naručite si karticu, napravite si nalog, uvijek je dobro imati naloge na više mjenjačnica.